Nakon dramatičnog prebrojavanja glasova, vlast dolazi u ruke nezavisnog čovjeka. Odlučio je radikalno mijenjati stvari, no umjesto promjena dogodila mu se smjena. Nakon 18 godina Ivan Kovačić preuzeo je palicu gradonačelnika od HDZ-ovca Ivana Škaričića. Tih je 18 godina HDZ-ova gradska vlast šakom i kapom prodavala gradsku imovinu. Enormna količina gradske imovine, više od 100 milijuna kuna. I kad se tome pribroji komunalni doprinos, to je dakle grad Omišlja mogao biti popločan zlatom. 56 milijuna. On je prikazao upola manje nego što je. Znači, naše kompletne obaveze kakve smo naslijedili su negdje oko 56 milijuna kuna. Zgrožen, Kovačić je krenuo u štednju. U godinu i pol smanjio je gradski minus za čak 15 milijuna kuna, prodao je dva službena auta, odlučio je poslovati racionalno. Mi smo samo određene stvari za što je grad prije trošio, na primjer, milijune kuna za sitne komunalne radove po gradu, mi smo odrađivali sami. I HDZ umjesto da podupre jednu takvu dobru politiku na korist građana Omiša, sruši proračun. HDZ-u je za rušenje Kovačića nedostajala samo jedna ruka u gradskom vijeću. Pokušali su ga srušiti već 6 mjeseci nakon izbora i opet na proračunu. Prvi put nisu uspjeli, drugi put jesu, glasom vijećnika male dalmatinske stranke. Nije ovo trebalo biti, samo da je imalo poštenja kod naših ljudi. Trebali su dozvoliti da on izvrši svoj mandat. Pa ako ne valja, smijeni ga, ako valja, nek ne da. Novac od prodaje Kovačićeva službenog automobila bio je namijenjen opremanju vrtića u Kučićima, mjestu u zaleđu Omiša. No rušenje gradonačelnika donijelo je zastoj i umjesto vrtića, Omiš ima prijevremene izbore koji će stajati oko 600 tisuća kuna za koje bi se mogao izgraditi još jedan vrtić. Omišani su opet morali na birališta jer je srušen proračun nezavisnog gradonačelnika Ivana Kovačića. Sa 60% glasova jučer osvojenih, Ivan Kovačić i njegovi nezavisni doslovce su pomeli ostale kandidate. Vrtić u Kučićima trebao bi do kraja godine otvoriti vrata, a za sve je zaslužan omiški gradonačelnik koji je uzeo strankama u gradskom vijeću 100 tisuća kuna i uložio u ovaj projekt. Onaj koji je kriv, to su kriva je politika i političke stranke koji se igraju politikansa i od njih smo i uzeli. Sveo čovjeka s kojim sam osjetio kao brata prvi dan. Sad bih potpisao da smo se vratili, da se možemo vratiti nazad 3 mjeseca, da ostalo je onako, da možemo raditi dalje, da nema većih troškova, da nam nije propao novac, da nismo dužili sa nekakvim projektima koji ćemo morati vratiti na sami početak.